Biskup Ivan Antunović jedna je od najznačajnijih osoba među Hrvatima u Ugarskoj u 19. stoljeću. Bio je narodni prosvjetitelj, kalački kanonik i naslovni biskup bosanski, pokretač preporoda među bunjevcima i šokcima, publicist i prozni pisac. Pokretač je bunjevačkih i šokačkih novina i bunjevačke i šokačke vile. Pa mislim da bi i biskup bio zadovoljan s nama, ipak je sada već puno godina prošlo, čak i od njegove smrti, a evo kamoli od rođenja, da još eto ima naroda koji govori jezikom kojim je i on govorio, dakle hrvatski, bilo bunjevačkom ili šokačkom ikavicom ili književnim jezikom, svejedno, da evo taj narod ima i svoju katoličku vjeru, da je sačuvao, tako da lijepo je bilo danas u katedrali na misi i okupljenoga naroda u lijepom broju i pjevalo se. Nakon postavljanja spomenika biskupu Antunoviću u Subotici i Baji, u nadbiskupskom vrtu u Kalači među svečanim okvirima, otkriveno i posvećeno je i njegovo poprsje rada akademskog kipara Bernarda Pešorde uz financijsku pomoć mnogih. Nekako se to sloga pokazala i ovdje mislim da i to je zasluga možda biskupa Antunovića, da i što se tiče Hrvatske, znači Središnji državni ured za Hrvate iz Republike Hrvatske, Ministarstvo vanjskih poslova u Hrvatskoj i gospodin Šotes, znači državno tajništvo za manjine, odnosno vjerske zajednice, oni su izašli u susret. Naravno, doprinijeli smo i mi, Hrvatska državna samouprava, ali i okolne Hrvatske samouprave na čelu sa Bačkom, sa županijskom, odnosno Kalačkom županijom, koji su dali svoj doprinos i materijalni, taj duhovni, da tako kažem, da smo uspjeli u ovoj našoj velikoj nakani. Prepoznavši veličinu i značaj Ivana Antunovića, kalački Hrvati, a i šire, obljetnicu njegova rođenja već više od 20 godina s poštovanjem i zahvalnošću obilježavaju. To nam već jako duga želja nam bila što biskup Ivan Antunović ovdje u Kalači učio i ovdje živio i ovdje sve što on izdao, knjige, novine, on to sve uradio ovdje u Kalači. I ovdje je umro, ali njegovo groblje nisu... nema već i zato stili smo da imamo jedno hor krstje, da možemo negdje svake godine obilježiti njega. Svečanost je uljepšana pjevanjem crkvenog zbora i santova, kalačkog muškog komornog zbora, ženskog pjevačkog zbora Ružice i nastupom bajskog kuda Bunjevačka zlatna grana, koji i nadalje čuvaju svoj hrvatski identitet, svoju vjeru i bogatu kulturnu baštinu, baš kao što je to činio i biskup Ivan Antunović.